100.000 hodočasnika u Međugorje je stiglo iz 60 zemalja. Svete mise služene su na čak 18 svjetskih jezika. Poruka svima ista. Okrenite se Bogu, a ne moćnicima i bogatstvu ovoga svijeta. Neka svatko od vas promijeni svoj život, pa će se promijeniti sudbina cijeloga naroda. Promijenit će se čitav svijet. Željko je do Međugorja pješce stigao iz Knina. Bilo je naporno, no svaki put kad bi pomislio odustati, javljao bi mu se veli neki znak koji bi ga vukao dalje. Napunio sam se Duhom Svetim, ovo je nešto fantastično. To je nešto što čovjek treba doživjeti. I živjeti vjeru i to doživjeti i to je to. Čim dođem tu osjetim se potpunosti zadovoljan, miran. I nakon tolikih godina međugorski fratri o crkvenom povjerenstvu koje istražuje fenomen imaju jasno stajalište. Komisija radi u tajnosti i mi na bilo koji način ne želimo činiti bilo što bi otežalo njihov rad. Ja sam već na samom početku rekao, to ponavljam i danas, da smo mi Franjevci spremni surađivati s tom komisijom, učiniti sve ono što od nas oni traže, isto tako pomoći im u njihovom radu. I dok javnost čeka očitovanje iz Vatikana, Međugorje živi svoj život molitve i nade ne samo svakoga 25. lipnja, nego i svih dana prije i poslije. Idemo u Rim do našeg dopisnika Silvija Tomaševića. Silvije, hoće li Vatikan i službeno priznati Međugorje? Teško je to u ovom trenutku ukazati. Vatikanska komisija je saslušala sve vidjelice do konca veljače ove godine. Do konca godine bi trebala dati svoje izvješće Kongregaciji za nauk vjere, koja bi sljedeće godine trebala pripremiti svoje mišljenje o međugorskom fenomenu i predati ga papi na usvajanje. U međuvremenu ovih dana je izbilo i slučaj Vatilix i curila je informacija da kardinal Bertone, državni tajnik, želi sačuvati status quo, odnosno sučeljava se sa mišljenjem vjerojatnim komisije za međugorski fenomen i za mišljenjem sa kardinalom Ruinijem koji je na čelu te komisije. Kakav je sada u Vatikanu status upravo kardinala Bertonea s obzirom na to da se on uporno protivio donošenju odluke o Međugorju? Da, on se protivio i još 1998. kada je bio tajnikom Kongregacije za nauk vjere. Papa ima intenzivne razgovore sa kardinalima u subotu i danas i vjerojatno će prihvatiti ostavku Bertonea u listopadu ove godine za odlazak u mirovinu. No istovremeno je i sadašnji pročelnik Kongregacije za nauk vjere, kardinal Levada, iznio da će se vjerojatno ubrzo promijeniti propis za proučavanje fenomena koji nisu nadnaravni. Dakle, sljedeće godine će biti 3 nova elementa. Neće biti Bertonea na čelu Vatikana, Levada će također vjerojatno otići u mirovinu kao pročelnik Kongregacije za nauk vjere i biti će novi propisi o proučavanju fenomena koji nisu nadnaravni. Vrijedne informacije. Kolega Tomaševiću, hvala vam na javljanju.